možemo početi. Dakle, dobrodošli i dobrodošli. Današnja tribina zove se Perspektiva novog sindikalizma i organizira Ženska fronta za radna i socijalna prava u sklopu projekta Početi najbolje što se može. U sklopu današnje tribine postavit ćemo nekakve referentne okvire vezane uz to kako u današnjoj situaciji kada više od 90% novozaposlenih ljudi radi na ugovor na određeno, kada ne postoje doživotne profesije i kada jednostavno je posve jasan trend da ugovor na neodređeno, odnosno rad na neodređeno u potpunosti zamjenjuje rad na neodređeno kao temeljan oblik rada. I zapravo kako u takvoj situaciji razmišljati o budućnosti sindikalizma i kako ne izostaviti feministički input u takvom promišljanju. Prije nego što predstavim govornice i govornika, predstavit ću vam Žensku frontu. Dakle, Ženska fronta osnovana je u rujnu prošle godine na inicijativu ženskih sindikalnih grupa i pozvala je nevladine organizacije i organizacije za zaštitu ljudskih prava. A cilj je bio u kontekstu izmjena radnog i inog zakonodavstva, jednostavno ustanoviti u kakvom su stanju radnička prava ne samo žena, već i cjelokupne populacije. Također, svrha zapravo današnje tribine nije toliko kritizirati sindikate, odnosno trenutačnu situaciju sa sindikatima u Hrvatskoj, već jednostavno pružiti nekakve perspektive vezane uz razvoj do kojeg treba doći. Dakle, govorit će Mario Kikaš, aktivist baze za radničku inicijativu i demokratizaciju, član FEM fronta i član uredništva Zareza, Bojana Percan, ekonomistica Sindikata trgovine Hrvatske i članica Ženske fronte, i Jagoda Miledrag Schmidt, dugogodišnja sindikalistkinja, također članica Ženske fronte. I evo, možete početi sa uvodnim govorom. Lijep pozdrav svima. Dakle, u ovom triptihu meni je zapala uloga da si postavim pitanje adekvatnosti sindikalnog udruživanja u trenutnim uvjetima i proizvodnje i načina organizacije rada. Jer u onom periodu 70. godina koje se često označavaju kao mjesto neke vrste transformacije u proizvodnji, se postavljalo često pitanje adekvatnosti tih sindikata koji moguće nisu na tu transformaciju adekvatno odgovorili, ali i samih levih politika koje se obraćaju radništvu. Mišljenja sam kao i više neke vrste lijeve kritike tih pitanja da su ona zapravo postavljena bez neke dublje analize situacije što se tiče transformacije rada kroz cijelu povijest, onda i da prije nego što da odmah, nakon što sam postavio pitanje adekvatnosti sindikalizma i odgovorim meni da bez okolišanja, dakle vidim sindikalizam i sindikalnu organizaciju kao adekvatan politički subjekt za trenutno stanje u razvoju i kapitalizma i transformacije rada u okvirima kapitalizma. Zašto? Dakle, pokušat ću kroz neku vrstu povijesne trase, a i specifičnosti trenutne situacije u pitanju organizacije rada pokazati zašto to i mislim. Dakle, kao što znamo, imamo tu jednu dosta monolitnu sliku sindikalizma radničkog udruživanja kroz povijest, koja je često zapravo kod nas posjedovana time da uvijek kao prvu sliku uzimamo ono što nam nudi zapravo zapad ili američka perspektiva ili zapadna europska. Međutim, kad tu sliku o fordističkoj proizvodnji, sindikalnoj organizaciji, monolitnoj, o ustroju koji se bazirao zapravo oko familije u kojoj je muškarac prije svega vršio rad u fabrici, tj. Industriji, ako se pomaknemo malo dalje na istok ili na jug, vidimo da takva monolitna slika sindikalnog organiziranja i proizvodnje zapravo se pomjera ili remeti, što nam je bitno za razumijevanje transformacije rada i danas. Dakle, kroz tu povijest
Kad govorimo o sindikatima, trebamo uzeti u obzir nekoliko po meni jako bitnih aspekata. To je ova kontekstualizacija s obzirom na društvo o kojem govorimo i način posredovanja koje uzima država između kapitala i radnika. S te druge strane je uloga zapravo političkog subjekta ili ljevice u tom kontekstu, a onda zapravo i stanje organiziranosti radništva u tom društvu. Ovo govorim zbog naše situacije trenutne ili malo dalje situacije zadnjih 20 i nešto godina, koja je svojstvena poziciji, možemo reći, bivše Jugoslavije, a to je da smo donekle imali sličnu monolitnu ovu sliku sindikalnog organiziranja ili radništva u vrijeme socijalizma i produktivizma, to jest oko industrije kao temeljnog produktivnog centra te države. I onda se desilo, naravno, kao što znamo, raspad socijalizma i uvođenje kapitalizma koje je u velikoj mjeri transformiralo cijeli taj kompleks. Ono što je uloga države u tom cijelom procesu bila je ta da je došlo do neke vrste fragmentacije sindikalnih organizacija i po sektorima i po unutar zapravo sektora na različite djelatnosti koje zapravo imaju svoju dužu povijest. Tako u ovom mišljenju mislim da je najvažnija točka taj jedna vrsta fragmentacije koja je potpuno zapravo na toj tehničkoj razini onemogućila neku vrstu jače solidarnosti i povezivanja. Naravno, nju možemo trasirati kroz povijest, ali mislim da ovaj moment restauracije kapitalizma kod nas je bitan moment u kojem se dešava ta vrsta fragmentacije koju na neki način danas svjedočimo. I ono pitanje koje si postavljam danas je kako u tom kontekstu postaviti pitanje novih uvjeta rada i načina na koji se sindikati ili radnici mogu u tom kontekstu udružiti. Dakle, ono što je bitno je da govorimo o novim načinima organizacije rada, a to je ono što podrazumijemo pod pojmom prekarnosti. Volio bih da taj pojam ne ograničimo i ne shvaćamo ga monolitno, nego ga pokušamo primijeniti na konkretne situacije empirijske, konkretne kontekste o kojima sam ranije govorio. Dakle, mi prekarnost danas možemo zapravo trasirati kroz različite djelatnosti, kroz različito posjedovan rad. I ono što se dešava i u javnom sektoru trenutno, o čemu Ivana nešto govorila, je također neka vrsta uvođenja prekarnosti u domenu koja je prije bila zaštićena zapravo ulogom javnog sektora u socijalnom državi. Dakle, pri tome mislim naravno na prijedlog o outsourcanju sekundarnih djelatnosti u državnim i javnim službama. S druge strane, jedan oblik prekarnosti rada o kojem danas govorimo kod nas je sektor uslužnih djelatnosti koji je sezonskog tipa i tiče se organizacije rada u turizmu, u kojem činjenicu da je riječ o sezonskom radu, riječ je o sektoru koji je na globalnoj razini, ako pogledamo podatke, je mjesto jedne pojačane eksploatacije rada, pogotovo u zapadnom svijetu. U Americi, ja mislim, 7 od 11 poslova najviše eksploatirani se tiče onoga što oni nazivaju industrija restorana, to je onaj dio proizvodnje hrane koji se tiče usluge u restoranima, u kojem zapravo iza kuhinskih vrata se dešava neka vrsta nevidljivog rada koji onda uključujemo ne samo, koja onda dobiva svoju dimenziju u smislu različitih rasnih i rodnih raslojavanja, s obzirom da žene i pripadnici rasnih manjina i etnički drže zapravo dominaciju u smislu brojčanom prisutnosti u tom radu. Kod nas ta vrsta migrantskog rada u kontekstu prekarijata je možda najprisutnija u domeni građevinske djelatnosti kroz migraciju radnika iz područja Bosne i istočne Europe. Konkretan primjer koji je meni blizak iskustveno, a koji možda najbolje oslikava tu vrstu prekarijata kojeg često nemamo na umu, je iz BH, dakle, koji se dešava unutarnja migracija unutar same države. Dakle, nakon što se uništila industrija u onom dijelu države koja je zapravo bazu činila teška industrija, dakle, govorimo o istočnoj i srednjoj i sjevernoj Bosni, nakon perioda rata dešava se prekarizacija radne snage u smislu da
ljudi već imaju etnički bošnjaci, pokušavaju naći posao sezonskog tipa, nadničarski posao u poljoprivredi, turizmu u južnim dijelima države, dakle onima koji su donekle gospodarski jači i kojima je baza razvoja u turizmu, mislim prije svega na ovaj dio Hercegovine. Dakle, ono što želim reći je da prekarizacija kao koncept i ti oblici nove organizacije u radu se ne tiču samo, kako bih rekao, nisu nešto što je monolitno, što možemo držati kao neku vrstu monolitne strukture, nego možemo naći u svim područjima, dajmo reći, rada. I to je nešto što čak, sudje bi se reći, ide linijom transklasnom, transrodnom i transrasnom linijom, dakle prekarizacija je nešto što je prisutno u svakoj domeni, naravno osim onoj najviše koja se tiče upravljačkih struktura, kapitala i naravno političkih elita koje na neki način to se vodi. Tako da kad govorimo o tim novim transformacijama rada, onda kako god ta prekarizacija bila negativan pojam u smislu da je efekt određene vrste destrukcije socijalne države i jednog oblika proizvodnje, toliko mislim da upravo u tom obliku rada možemo naći zametak neke vrste organiziranja solidarnosti, na čemu onda moramo raditi. To ne uključuje, naravno, transformaciju organizacijsku sindikata, ali usudim se reći i transformaciju na razini političkog sadržaja sindikalnih organizacija, onoga čemu se oni obraćaju, s obzirom na ove momente migrantskog rada, nevidljivog rada, po principima rodne pripadnosti i etničke pripadnosti. Toliko za početak. Hvala Marius. Dakle, ja sam Bojana, dolazim iz uslužnog sektora iz djelatnosti trgovine i sindikata trgovine Hrvatske i bavim se ekonomijom. Ja ću vam sad reći nekoliko konkretnih podataka koje vjerujem svi mi znamo, ali to je razlog da vam se približim prirodu svog posla, prirodu sindikalizma s kojim se ja svaki dan bavim. Dakle, u posljednjih 5 godina EU je izgubila 10 miliona radnih mjesta, danas je u EU nezaposleno 26 miliona ljudi, od čega je 7,5 miliona ljudi mladih ljudi. Dakle, mladih ljudi koji nisu čak niti u sustavu obrazovanja, niti u bilo kakvom sustavu edukacije ili treninga. A znamo da su mladi ljudi nositelji promjena i isto tako nositelji gospodarskog rasta. Jednako tako, u istom razdoblju je u 18 zemalja članica EU, od 28 zemalja članica, su realno pale plaće. To znači da je globalizacijska posljedica je sustavan problem. Globalizacijske posljedice su sustavan problem i ekonomska kriza je taj problem samo produbila. Globalni kapital naravno to koristi i mijenja uvjete zapošljavanja, mijenja uvjete rada i mijenja uvjete življenja. Suočeni smo da se danas mladi ljudi mogu zaposliti, mladi naravno i bilo koje druge dobi ljudi mogu zaposliti na puno nestalnije i puno nesigurnije uvjete rada, ugovore o radu. Dakle, govorimo o ugovorima o radu na određeno vrijeme, o ugovorima o radu na nepuno radno vrijeme, na pola radnog vremena, sezonski radnici, radnici koji rade preko agencija za zapošljavanje, radnici koji rade na povremenim i privremenim poslovima i zadnje što se spominje su izdvojeni poslovi ili ti outsourcing. Nezaposlenost i smanjenje realnih plaća uzrokuje daljni porast siromaštva i porast broja radno aktivnih osoba koje su ispod granice siromaštva. Neizvjesni, nesigurni oblici zapošljavanja uzrokuju daljnu nejednakost u društvu, što vodi opet posljedično do većeg siromaštva. Ovo je samo dio odgovornosti s kojim se ja bavim i moje kolege sindikalci. Mi prepoznajemo potrebu za promjenama i imamo potencijal da mijenjamo ekonomski, socijalni i društveni kontekst. Zato smo sada ovdje i sudjelujemo u radu zajedno sa sekcijama žena, zajedno sa ženskom frontom, zajedno sa sekcijama mladih i mrežama mladih. Pokušavamo poboljšati svoj utjecaj u društvu i utjecati na mijenjanje ovih posljedica globalizacije. Osnovna transformacija koja je sindikatima potrebna je promjena iz jednih tradicionalnih, zatvorenih organizacijskih sustava,
izuzetno odvojeni sustavi. Sindikati su organizirani kao mreže. Mreža i mrežna organizacijska struktura omogućuje sindikatima brzu transformaciju, brzo djelovanje na lokalnoj razini, na nekoj regionalnoj, županijskoj razini ili nacionalnoj razini. Sindikati su mrežne organizacije koje su vertikalno i horizontalno umrežene. Dakle, horizontalno to znači zajedno na razini nekih poduzeća u obliku onih najosnovnijih sindikalnih organizacija, sindikalnih podružnica, na razini teritorije, na razini županije, sektorski, granski sindikati zajedno su horizontalno povezani, savezi međusobno sudjeluju u različitim projektima, različitim prosvjedima, različitim inicijativama, pregovorima. Evo, jedan od takvih primjera isto su pregovori oko Zakona o radu, kojima se naravno želi ovaj svakodnevni prekovremeni rad u mojoj djelatnosti, djelatnosti trgovine, legalizirati na način da se transformira u preraspodijeljeno radno vrijeme. Što to znači? Dakle, trgovina je u posljednjih 5 godina u ovoj zemlji izgubila 51 tisuću radnih mjesta. To je 1/5 radnih mjesta. Dakle, radnici koji su ostali rade 20% više poslova nego prije 5 godina. Za to nisu dobili povećanje plaće, već je plaća ostala ista ili se smanjila, ovisno o prometu i trgovačkom društvu o kojem govorimo. Radnici svakodnevno rade prekovremeni rad, kronično su izmoreni, njihov fokus se gubi, gubi se njihova koncentracija na radnom mjestu i vjerojatnost za ozljede i profesionalno oboljenje je veća. Dakle, opet smo u onom začaranom krugu siromaštva. Jer radnik ako ostane bez posla ili se nađe na bolovanju, prima manju plaću, manju naknadu plaće i ulazi možda u onu granicu, to je pada ispod granice siromaštva. Stvaramo nove socijalne slučajeve i teret na proračun. Onda, htjela sam isto tako reći, pokušavamo kroz Žensku frontu možda malo utjecati da se taj prekovremeni rad ne promijeni kroz Zakon o radu, jer naravno, time se mijenja i kvaliteta privatnog i društvenog života radnika, i naravno kulturnog života. Smanjenjem slobodnog vremena radnik nema vremena toliko provoditi sa svojim društvom ili uživati u kulturi koju vi proizvodite kao kulturni radnici. Mijenjanje tog zatvorenog sustava, tradicionalnog sindikalnog sustava u otvorenu mrežnu strukturu koja bi se povezivala u društvene saveze sa civilnim društvom moguće je kroz 3 strateška alata. Prvo, kroz šire korištenje internet informacijske tehnologije i mobilne tehnologije, to ću malo kasnije nakon uvoda. Drugo, kroz partnerski sindikalizam sa poslodavcima, to je recimo neka vrsta win-win scenarija u idealnim uvjetima socijalnog dijaloga, toga nema, ali to je nešto što je idealno u idealnim uvjetima, i kroz društveni sindikalizam. Dakle, nas interesira ovaj društveni sindikalizam gdje se recimo te sindikalne mrežne strukture mogu kroz društvene saveze na neki način integrirati i ne raditi samo na rješavanju radničkih problema, već promatrati i pokušati utjecati na rješavanje širih društvenih problema. Dakle, time bi sindikati dobili bolji utjecaj u društvu, bolji imidž u društvu, mogli bi razmjenjivati informacije sa civilnim društvom i utjecati na poboljšanje kvalitete rada i uvjeta rada na radnom mjestu, ali isto tako i omogućiti civilnim udrugama da interaktivno sudjeluju u sindikalnoj mreži i da se možda integriraju na nekim drugim formalnim, čvrstim društvenim savezima. Evo, za sad toliko hvala. Hvala Bojana, i još na kraju javno da ubacim malo feminizma. Moje zadatak da malo ispričam priču umjetno rečeno ženskog sindikalnog pokreta, uopće ženskog pokreta unutar sindikata. Dakle, mi živimo u vremenu
temu sustavne proizvodnje zabora. Uopće na povijest radničke borbe, na povijest feminističke borbe za ženska prava i ljudska i radna prava. I kao da smo izgubili sposobnost da se odupremo ovoj proizvodnji zaborava. Ako ćemo toliko dokinuti u neku kulturu sjećanja, mi zapravo dokidamo i sami sebi oduzimamo kulturu otpora. I zapravo razvijamo kulturu pristajanja. I to nas naravno košta. Većina, ja govorim sad o evropskim, odnosno zapadnoevropskim sindikalnim organizacijama, ima svoje ženske sekcije, recimo. Tako smo i u okviru tada Saveza samostalnih sindikata već 1991. godine, povodom 8. marta, osnovali žensku sekciju Saveza samostalnih sindikata. To je interesantno, tada nitko od sindikata, nitko od javnih radnika, nitko od političara nije uopće čestitao 8. mart. To ne znam da li, ja sam zločista pa pamtim. Prva javna čestitka u jednom sindikalnom glasilu bila je tek 96. godine od strane jednog od predsjednika granskog sindikata. Zašto ženske, dakle, inicijative unutar sindikalnog pokreta? Naprosto zato što postoji specifični problemi žena radnica sa kojima muški dio, a rukovodstva, ne zaboravimo, i sindikalna, uostalom koji politička, uglavnom su muški dio, naprosto nisu često puta dovoljno upoznata sa problemima. Nije stvar u tome da su dečki zločesti, nego koji puta ni ne znaju. Ja se sjećam kad smo krenuli sa jednim projektom vezano za sexual harassment na radnom mjestu. Prvo smo žene trebale osvijestiti što to je. Išao je upitnik. I to nije bilo samo kod nas. I u Njemačkoj je isto provedeno istraživanje. I sad, što žene smatraju? Da li smatrate ovo, da li smatrate, ne znam, dobacivanje, dodiribla? Kao ne smatra. Ali, kad ide kontrolno pitanje, da li ste zbog, ne znam, dobacivanje, mijenjali bilo što u svom ponašanju? Jesam, promijenila sam način oblačenja, promijenila sam. Prema tome, često puta ni žene nisu osvještene što to jeste. Što to jeste? Ako ti izaziva nelagodu ponašanje tvog muškog kolege na radnom mjestu, bilo da je šef, da je kolega ili stranka, to znači da si zapravo opterećena nekom vrsti nasilja, nelagode. Čemu to? Kad smo to radile, većina muškog rukovodstva misle da izmišljamo stvari, dok nismo podastrle podatke. Pa je onda ušlo daleko decidiranije u neke od kolektivnih ugovora. Dakle, definicija, Zakon o radu je to tad prepoznavao kao, ne znam, atak na dostojanstvo radnika i tako dalje, samo ja ne znam da li je bilo nekih sudskih, uopće sudskih tužbi u tom smislu, a i sumnjam kako bi to procesuirali naši suci, na stranu to. Dakle, radilo se upravo o tome. To da imamo, recimo, ženska grana tekstila, tipična brodogradnja, tipično muška grana. Sad ja vas pitam, ja sam zločista. Tekstilna industrija je šaptom pala. Nije bilo. Naprosto, naravno, uslijed uvjeta o kojima je Mario govorio. Jel? Naprosto, radno-intenzivne djelatnosti, tu je naravno i tekstilna industrija, sele na mjesta, besramno jeftine radne snage i stvarno neljudskih radnih uvjeta. Ali sa brodogradilištima se to nije desilo relativno dosta godina su se stvari malo drugačije odvijale. Ja sam zločesta, pa je moj zaključak.
Tekstil je šaptom pao, prvenstveno zato što tu je 90% valjda na pamet za duvan ženske radne snage. A ovdje su bili muška radna snaga u toj metalskoj branši. Istraživanja nisu provedena, zapravo pojma nemamo. Problem u sindikalnom pokretu je onda i još jedan. Vi imate sad sekcije, kao i ženske sekcije, imate i recimo sekcije invalida, kako u kojim sindikalnim središnicama, imate sekcije nezaposlenih radnika. Ali priča se svodi da žene međusobno izmjenjuju svoje iskustva, svoje traume, nevolje sa kojima se susreću, prijetnje sa kojima se susreću, strahove, nadanja, međusobno. I pokušavaju razvijati neke strategije. Sindikalna rukovodstva imaju alibi. Ženama je dat prostor. Jel' tako? Postoje sekcije, mogu žene lepo razgovarati o ovom aspektu, o zakonodavnom okviru, o ovom i onom i tako dalje. Ali zapravo, rukovodstva sindikalna, njima je to neka vrsta alibija, sa sebe skidaju odgovornost. Meni se čini da bi daleko više mogli postići u međusobnoj interakciji. Dakle, da i pretežno muška rukovodstva sindikata razumiju žensku priču i potrebe žena radnica i o čemu se to radi. Naravno, ove okolnosti, fragmentacija rada, prekarizacija rada o kojima smo govorili, naprosto otežavaju sindikatima jako puno. Nekada smo imali masovnu proizvodnju, masovno članstvo, masovno učlanjivanje. Sada je vrlo teško učlaniti ljude i dogovoriti neke, dakle, morat će se mijenjati i strategije i taktike sindikalnog organiziranja. Sindikati nužno, i to već danas, izlaze iz tvorničkog kruga. Nekada smo ono prvenstveno plaća, uvjeti rada. Dakle, u okviru tvorničkog kruga. Izlaze van i postaju korektiv javnim politikama. Postaju subjekt i korektiv. S druge strane, da bi uredili odnose unutar, uvjetno rečeno, tvorničkog kruga, mada tvornica više nema u Hrvatskoj, jel? Proizvodnja je malo out, postoje kolektivni ugovor. Međutim, i MMF i Europska komisija zajedno rade pritisak na decentralizaciju kolektivnih ugovora. Kolektivnim ugovorima bi se trebala sad utvrditi nekakva pravila ponašanja. Jel? Decentralizacija i individualizacija, što znači ja kao osoba sklapam ugovor za sebe, Mario dođe kod poslodavca za sebe, Bojana za sebe, Ivana za sebe i tako dalje. Nema, i to je trend. Naravno, koja je posljedica? Snižavanje prava i snižavanja standarda zaštite radnih prava. Dakle, živimo u svojevrsnom mišmešu svega i svačega i čini mi se da će trebati ozbiljan rad na umrežavanju, na razvijanju svojevrsnog socijalnog pokreta. Dakle, zajedno. I sa ljudima iz znanosti koji dijele našu priču, ne dijele svi, nažalost. Većini čini mi se i sa pravnog fakulteta i sa ekonomskog fakulteta kao znanosti odgovara status quo. To me ne čudi, ali sva sreća ima iznimaka. Trebali bi širiti mreže, civilni pokret, nevladin sektor, sindikati, sindikalne grupe, i jačati naprosto socijalni pokret. Meni je nepodnošljivo da sve bogatija društva, a to jesmo, i u Europi, sva ta društva su sve bogatija nego prije 50 godina. Imaju sve manje novaca za potrebe ljudi, za ljudske potrebe. Da nam zdravstvo, javno zdravstvo koje je dostupno,
da se svodi zapravo da pravo na zdravlje ovisi o financijskoj moći pojedinca. Meni osobno ko ljudskom biću, ne samo ženi, to je neprihvatljivo. Ista stvar je sa obrazovanjem. Meni je to neprihvatljivo. Dakle, ta dekonstrukcija socijalne države zapravo ko bumerang pogađa posebice žene. Jer te takozvana neoliberalna, ja ne znam zašto se to zove neoliberalno, liberalno, libertarijansko, nešto slobodarski zvuči, jel da? A zapravo se radi o repatriarhalizaciji društvenih odnosa i rodnih uloga. Kada ti kažu da ćete outsourcirati usluge, tu uglavnom ženska radna snaga, da se razumemo, kada kažu da nema dovoljno, da se moraju kresati socijalne usluge, jer država nema dovoljno javnog novca, da trebaš raditi part time, to je namijenjeno ženama, jer će kao lakše pomiriti obiteljske i profesionalne obveze. To zapravo znači da je država odustala od podrške zaposlenoj ženi i zaposlenoj obitelji. I to zapravo znači da te guraju natrag u obitelj. Dakle, bile smo robkinje, bile smo kmetice. Međutim, su se i vlasnici, a i vlastela trebali pomoći da me bar nahrane ko robkinju i ko kmeticu. Kapitalizam je izmislio savršenu priču o nuklearnoj obitelji i sad ta nuklearna obitelj preuzima sve troškove rađanja, odgoja djece, brige o bolesnima, o nemoćnima itd. Sav taj, zapravo se radi o reprodukciji radne snage. Ona je na leđima žene. I to je besplatan rad. Iz toga slijedi i drugo, vi kad gledate cijenovno, žene su uglavnom u uslugama. Javni sektor, gdje žene rade, unaprijed podcijenjena cijena rada. Unaprijed. Ako ćete raditi u nekim servisnim službama, iza šaltera, primjerice, kad vi gledate što se vrednuje u smislu plaća, koeficijenta složenosti poslova, ne priznaju se socijalne vještine koje morate imati ako radite iza nekog šaltera i komunicirate s ljudima. Morate imati neka elementarna i psihološka znanja, procjene itd. ako radite u Centru za socijalnu skrb, a uglavnom tamo rade žene u teškim uvjetima. To je naprosto, priznaju se samo formalne kvalifikacije. Da li imaš završen faks, da li, ne znam, govoriš jezik, kako se to traži, i da li znaš... To je vezano i za ovo što je Mario rekao. Dakle, za sezonske radnike. Danas se globalni kapital miješa u obrazovanje. On traži da za sezonskog radnika u turizmu vi morate govoriti 2-3 jezika sa srednjom završenom strukovnom školom. Dakle, to su 3 ili 4 razreda srednje strukovne škole. Vi morate imati određena komunikacijska znanja, vi morate imati određena znanja informacijske tehnologije, mobilne tehnologije, tako da postupka da dođe iz bilo koje planete, to je zemlje na planeti, pružite odmah uslugu. Odmah, znači, tehnologija, jezik, komunikacija, rješavanje problema. A imala si onaj oglas, minimalna plaća. Ali sindikati nisu u ravnopravnoj poziciji jer ne mogu pregovarati o povećanju plaće za te dodatne znanja, vještine, kompetencije. I opet, ostajemo na ovoj razini ispod prosječno plaćenog sektora, dakle uslužnog sektora. Ono drugo što bio, si rekla, drugo što imaš si rekla, oglas, Bojana. Tražim riječ tehnologija i razvoj novih tehnologija koji se isto tako reflektiraju na kulturne radnike. Dakle, vi nemate više toliko komunikaciju direktno sa uživateljima umjetnosti, sa nama građanima koji žele konzumirati umjetnost. Poprosite mi su konzumirati umjetnost. Ali ja dolazim iz trgovačkog sektora, to je konzumacija svakodnevnim pojavom rada. Dakle, vi koristite, sve više prelazite na te suvremene medije, koristite internet mediji za jednu, kao jednu posredničku tehnologiju pri komunikaciji sa
korisnicima. Isto tako i ovaj radni šalter, dakle, više sve manje i manje važnih nekih socijalne vještina, sve više tehničke vještine, informatičke vještine, moderne tehnologije, korištenje tih modernih tehnologija. Moram reći isto tako jedan primjer da je Jeff Bezos i Amazon su prošli tjedan proglašeni kao najlošiji poslodavac na svijetu. To je poslodavac, dakle, to je jedan poduzetnik koji ima viziju zamijeniti ljudski rad sa robotima. On danas dehumanizira ljudski rad u skladištima sa upotrebom takve tehnologije koja prati svaki pokret u toj proizvodnji, u toj rad, u tom radu prikupljenja artikala koji se onda šalju putem pošte nama kao korisnicima online poruke. Da, ali hoću reći da se sa stanovišta žene sve se mijenja. Bake postaju babysiterice svojim unucima. Roditelji postaju ekonomska podrška mladim ljudima koji rade u ovakvim oblicima rada ili ne rade nikako, jel? Tako da ta prekarizacija rada zapravo mijenja sve oblike nama inače poznate i obiteljske i rodne jednakosti unutar porodice. Ovaj optimizam normativni, produkcija zakona i tako dalje. Neke druge silnice su na djelu, to neće biti efikasno. I samo ću vas podsjetiti na jedan oglas, Zagrebački hotel. Traži čistačicu, pazite. Traže se znanja. Dva svjetska jezika, PC, čistačicu. Plaća 2200, dakle minimalno. Sa dva svjetska jezika, sa poznavanjem rada na računalu, čisti. Prema tome, naravno da se računa da je neke druge poslove radi. Ali za plaću od 2200 neto, sad govorimo o neto iznosu, dakle na minimalcu. Pritom, upitni, koji su hobiji? Da li puši, da li je sklon na alkoholu, što preferira, kojeg je političkog svjetonazora, to je bio službeni upitnik, ljudi moji. Dakle, pitanja iz osobne sfere za koje zakon kaže da nemaš kaj tražiti kao poslodavac i pitati, usudi se pitati i nikom ništa. To govori o odnosu snage. Naprosto govori o odnosu snage. E sad, činjenica je da moramo na neki način objediniti snage, da moramo malo manje, meni se čini ono, svaki gledat svoj zabran, svog djelovanja, pa to je moje. Da nam treba daleko više, nama treba fleksibilnosti, međusobnog razumijevanja, međusobnog komuniciranja, pritom ne mislim samo na tvoje elektronsko komuniciranje, nego oči u oči, i da trebamo stvarno graditi snažan socijalni pokret kao korektiv javnim politikama. Što se mene tiče, moje osobno politički svjetonazor je, ja sam antikapitalistički orijentiran. Ja bih htjela neki drugi, novi tip demokratskog socijalizma. To bi ja htjela. Što je još gore, sad nemam naočale da mi spešavaju inteligenciju, pa sam malo oglupa. Ja stvarno vjerujem da će se to desiti. Ja to neću doživjeti, naravno. Ali će se desiti. Čitam ono, Zagrebačka banka piše sad, kaj bi te ostavili za 100 godina. Nažalost, moja generacija, generaciji moje kćeri, nije ostavila Bog zna što. Nije ostavila Bog zna što. Morat ćemo popraviti stvari. Dakle, imali smo uvod, da si malo odlušila. Kaj me nisi prekinula? Bila si to. Evo, Bojana je bila malo prije spomenula konzumaciju umjetnosti. Pa kad sam kod toga, Mario, ne možeš dati nekako objašnjenje što se dogodilo vezano u prekarizaciji
organizacija kulture, odnosno ko danas financira kulturu, zašto je outsourcana na volonterski rad, zapravo što bi sindikati mogli ili možda već mogu nam da to je jako kompleksan sektor. Ako krenemo od ove normativne razine zakonske, on je jako kompleksno uređen po tom pitanju. Naravno, možemo ići u ovu povijesnu priču o tome kako se doživljavao umjetničko autorstvo i u sam mjesto konstitucije, njegovo povijesno i koje je te reperkusije imao za socijalnu efekt umjetnosti i njezinu angažiranost, ali ja bi ostao na ovoj razini, ajmo reći, tehničko-pragmatičnoj, a to je da je taj sektor zakonski dosta kompleksan. Dakle, tu imate različite kolizije, dakle, dio se regulira zakonom o radu i posljedno za sindikat rada u kulturi, dio je reguliran zakonom o slobodnom umjetniku, tako da je to dosta kompleksno područje u kojem bi trebalo specifičan slučaj onda poredati i o tome raspraviti. Međutim, ono što je jasno svima, a to je da je prekarnost prisutna u tom sektoru, do izražene razine, da je na neki način se kod nas čak to uzima kao mjesto koje se poistovjećuje sa prekarnim radom. Empirijski to bi se dalo onda raspet o tome da li doista i koliko procentualno tu spada. I ono što je čestina glasa, to je bitan moment financiranja te umjetnosti ili umjetnosti općenito. Kod nas je sad neka vrsta, ja bih se usudio reći, statusa quo, u smislu da država još donekle sa vrlo malo zanosnim postotkom koji financira u tom smislu umjetničku proizvodnju. Naravno, veći dio je iz europskih fondova i sličnih fondova van hrvatski. Međutim, kažem, taj moment potpune komercijalizacije se još nije desio u tom smislu, zato nekoj smo među priči. Ali, kažem, bitno je uzeti obzir da taj sektor je jednako pogođen kao i svi ostali sektori, dakle, djelovanjem postojećih mehanizama ustroja i djelovanja i razine vlasti i kapitala. Ono što ja primjećujem kao konzument i kao osoba koja prati situaciju u umjetnosti, to je da se doista zadnjih par godina, a i prije da nam u našoj suvremenoj umjetnosti se doista problem rada problematizirao kroz umjetnički rad. Međutim, mislim da ga se treba početi problematizirati na razini dijela političke borbe, kao da je to doista dio nečega što moramo politički adresirati u kontekstu umjetničkih organizacija i umjetničkog organiziranja, u kontekstu ovoga što je Jelena govorila, nekog širog socijalnog pokreta. U tom kontekstu možda je instruktivno kada gledamo situaciju u državama koje su puno loše situacije u organizacijskoj, gdje umjetnički sektor nije imao priliku, tj. Nije se kroz povijest razvijao, nije kroz povijest imao ovakve načine financiranja kao kod nas, mislim na primjer na Sjedinjene Države, tamo su u zadnje vrijeme sve aktivniji glasovi koji traže sindikalnu organizaciju unutar umjetničkog sektora. U Britaniji prije par mjeseci, u Engleskoj prije svega zapravo je inicirano obrazivanje sindikata vizualnog umjetnosti. Tako da onim državama kojima je deunionizacija puno jača nego kod nas kroz ovaj proces neoliberalizacije, pogotovo 70-ih i 80-ih, se očito vraćaju na priču da je umjetnicima doista treba takva vrsta ovog korektiva u domeni javnih politika. Hvala. Evo, Bojana, ti si malo prije počela sa primjerima, zapravo krenula s strani, pa zapravo možeš li dati sad neke primjere iz Hrvatske, odnosno kako sindikati u Hrvatskoj koriste, kako si ti malo prije rekla, mreže, svoje mreže da bi pomogli u organiziranju prekarnog radništva? Dakle, mi učimo od kolega iz okruženja, iz europskog okruženja. Rekla sam vam da je Amazon proglašen kao najlošiji poslodavac na svijetu. U Amazon su ušli njemački sindikat Verdi i engleski sindikat. Čak su Englezi i engleski sindikati uspjeli ubaciti jednog svog člana, studenta, preko agencije za posredovanje pri zapošljavanju, da se zaposli u Amazon u skladištu i da, naravno, tajnom kamerom snimi dokumentarac o neuvjetima rada u Amazonu. To su stvarno neljudski uvjeti rada, ja vam preporučujem da to pogledate na internetu, je BBC-ev dokumentarac, traje 30 minuta, ne želim vam pričati detalje, pogledajte, stvarno izvrstan dokumentarac.
Drugi pozitivan primjer koji vam mogu reći je isto tako nizozemski primjer učlanjivanja prekarnih radnika koji su putem Agencije za posredovanje pri zapošljavanju radili kao čistilice po, u Philipsu, bankama i osiguravajućim društvima. Naime, agencije su svake godine iznova pregovarale o uvjetima rentanja čistilica tim bankama i multinacionalnim kompanijama i svake godine su ti uvjeti rada za radnice i radnike bili sve lošiji. Morali su svake godine sve više površinskih metara čistiti u sve manje vremena. I to je moj kolega Mari prepoznao i uspio je 2011. godine organizirati sindikat u Nizozemskoj od tih radnika i pokušati za njih pregovarati. Čak je organizirao nekoliko štrajkova po principu jedan štrajk u jednom nizozemskom gradu svaki tjedan. Organizirao ih je ukupno 5 u 2012. godini i uspio je sa tim agencijama za povremeno zapošljavanje ispregovarati bolje uvjete rada za te radnike. Dakle, mi koristimo to globalno umrežavanje i pozitivna iskustva naših kolega iz, kažem, europskog okruženja da bi organizirali naše radnike. Mi smo organizirali radnike na tržnicama u Zagrebu, to su dakle samozaposleni radnici. Uspjeli smo organizirati nešto sezonskog radništva. Organizirali smo isto tako, organiziramo radnike na određeno vrijeme i nastojimo za njih pregovarati o boljim uvjetima rada i prelasku na ugovor o radu na neodređeno vrijeme. U kompanijama, pogotovo tamo gdje imamo kolektivne ugovore i jake sindikate organizirane, nemamo toliko imigrantskih radnika u sektoru. Mislim da nemamo ni toliko veliku pojavu u Hrvatskoj, da su male kvote za strane radnike. 5000. Da, tako da to su građevina, da. I nešto metalo. Radimo jako puno sa pekarama i sa ugostiteljskim objektima i tu učlanjujemo jako veliki broj ljudi, dakle pojedinačne slučajeve i kažem, sad se spremamo za ove prekarne oblike rada. Imamo neke ideje koje bi htjeli realizirati kroz taj društvene saveze sa civilnim udrugama. Ja duboko vjerujem da ćemo u tome uspjeti, pa barem ako i napravimo eksperiment, možemo reći da smo probali barem nešto konkretno učiniti za tu vrstu radnika. Meni se čini da bi trebalo inzistirati, ja opet želim ono izaći malo iz ovog uskog gledanja. Dakle, trebali bi inzistirati. Što je to minimalni dohodak u Hrvatskoj? Minimalni dohodak u Hrvatskoj. Tvoje godine treba primati one koji je ostao bez posla. A ne ovo smiješno od 1200 kuna naknade za vrijeme nezaposlenosti, s tim da od nezaposlenih čini mi se svega četvrtina otprilike uopće prima naknadu. A mladi ljudi koji završe, pa se jave na burzu jer traže posao, ne dobivaju ništa jer nema uvjet prethodnog radnog staža. Jel? Dakle, trebali bi inzistirati. Što je to minimalni dohodak u Hrvatskoj? Trebalo bi inzistirati. Što je to minimalna plaća? Ne ova sramota od 3000 i nešto, ne znam, bruto. Trebali bi inzistirati što je to minimalna satnica s obzirom na agencijske radnike, outsourcing i prekarizaciju rada. Jel? Na način da to budu sredstva koja su dovoljna ne za preživjeti, nego za ne luksuz, ali za neki normalan život. Reći će nam država nema novaca. Političkoj klasi treba reći smanjite sebi, mada to zvuči jako demagoški, jel? Ali ako niste u stanju postaviti stvari na takav način, da se ljudima osiguraju pristojni uvjeti života i rada, onda se nemojte baviti poslom kojim se bavite, gotova priča. Mada zvuči grozno populistički. Samo bi to trebalo široko evropski postaviti. Dakle, transnacionalno, a ne na način kad Renault seli iz Belgije u Poljsku, buna opća sindikalnog pokreta belgijskog. Ali sindikalci u Poljskoj su sretni jer to je 2000 novih radnih mjesta. Hoću vam reći, sindikati djeluju u nacionalnim granicama, to trebamo znati. A kapital ide transnacionalno i to trebamo znati. I trebamo znati još nešto.
prije nego što osuđujemo jako sindikate zbog ovog i zbog onog. Ako imate ovu stopu nezaposlenosti i ovu armiju nezaposlenih koja čeka iza ugla, ni jedan sindikat, nigdje, ne može biti efikasan. U smislu da stvarno, može biti stvarna prijetnja nekakvim korporativnim garniturama ili političkim koje su s njima u dilu. Evo, ja ću ipak biti malo pozitivniji to. Dakle, ovaj Amazon je baš pravi primjer, oprostite mi što ga toliko spominjem, ali njemački sindikalci su uspjeli zatvoriti jedno skladište Amazonovu njemačke, jednog skandala nasilja nad radnikom i migrantom, prekarnim radnikom, i Jeff Bezos je odlučio otvoriti 3 nova skladišta u Slovačkoj i 2 nova skladišta u Češkoj i ja mislim 10 novih skladišta u Poljskoj. To da sindikati djeluju samo u nacionalnim granicama nije istina. Dakle, kolege iz Njemačke i Engleske su odmah se povezali sa sindikatima tih zemalja i dogovorili su odmah prije postavljanja posla i prije otvaranja Amazonovih skladišta i prije zapošljavanja ljudi tamo određene sindikalne aktivnosti. Ja vjerujem da će to kolege uspjeti organizirati i barem malo ublažiti te posljedice globalnog kapitala i te nehumane uvjete rada u Amazonu u njihovim zemljama. Znači, postoji ta neka, kažem, sindikati su horizontalno i vertikalno i međunarodno povezani. Nema više prepreke komunikacijama. Razvoj tehnologije danas omogućuje da komunicirate sa svima na svijetu, bilo gdje se nalazili, da razmjenjujete informacije. Sindikati i sindikalci imaju tu odgovornost da te informacije šire brzo. A znate koja je odgovornost, rekla sam na početku u uvodnom dijelu svog razgovora. Dakle, ako se ozbiljno bavimo tim poslom, onda ćemo taj posao ozbiljno odrađivati, ozbiljno komunicirati i razmjenjivati ta iskustva i raditi konkretno, ne populistički, nego konkretno na spašavanju uvjeta rada i spašavanju radnih mjesta i poboljšanju uvjeta rada. Postojite ta mjesta kolizijska, te grupe koje uzimamo kao nekada bi se kolizijski grupa, koje je u jednom momentu zapravo i radnici, u jednom momentu zapravo su regulirani drugim zakonima. Mi nemamo nažalost podatke za Hrvatsku u tom sektoru, ali imamo za primjer Britaniju i Ameriku, govorim naravno o studentskoj populaciji, koja je u tom smislu drastično eksploatirana. Dakle, to je ona vrsta posla koja se vrši preko studentskog servisa, većinom uslužnim djelatnostima, koja je dodatno statistički nevidljiva zapravo. Regulirana je drugom vrstom legislative koja nije u nadležnosti sindikata i nadležnosti zakona o radu i mjesto je mogućnosti zapravo jedne eksploatacije. Jer ti radnici su po nekoj svojoj prirodi zapravo prekarni, jer su uvjetovani i studentskim obvezama, a s jedne strane i financijskim pritiskom. Pogotovo u kontekstu u kojem se dešava rast školarina, dešava se rast cijena života, dakle, pogotovo u gradovima, i jače su opterećenje na birokratske troškove studijanja u Zagrebu, na primjer. To je, na primjer, jedna populacija koja je zbog tih uskih normativa zapravo izostala iz obraćanja, osim, naravno, ovog dijela koji se tiče njih, a to je regulativa visokog obrazovanja. Tako da postoje te grupe koje doista su i u jednom i u drugom košu, a treba im se obratiti, zato mislim da je ovaj princip nekog širokog pokreta koji neće samo se obraćati nekoj vrsti brojčane regulative ili određenih prava, treba postojati da bi se i njih imalo kao neka vrsta populacije koja je politički bitna. Zapravo nastaviš u stolu. Evo, Zagreb Pride ovih dana zapravo pozvao na solidarnost upozoravajući na rušenje radničkih prava kao i dostojanstva čovjeka, pa možeš nešto reći o mogućnostima zapravo suradnje LGBT pokreta? Opet kažem, imamo ono što je Jagoda govorila, jako brzo zaboravljamo stvari. Jako volimo stvari pojednostaviti. Pa tako volimo pojednostaviti povijest. Pa tako volimo pojednostaviti povijest LGBT pokreta u svijetu općenito. Postoje dakle povijesni primjeri, pogotovo, naravno opet kažem da je slika uveliko određena perspektivom koja nam stvari donosi sa zapada. Dakle, postoje povijesne istraživanja i tekstovi
velikog broja povjesničara u Americi koji su se bavili odnosom radničkog LGBT pokreta koji je bio posebno aktivan u vremenu poslije Drugog svjetskog rata, jer se desila bitna transformacija u radu. Sindikat, jaki sindikat koji su bili posebno prisutni pripadnici dakle, afroameričke manjine i LGBT pokreta je bio sindikat Marine Cooks and Stewards Union koji je imao jaku komponentu lijevu i bio povezan s komunističkom partijom, ali u kontekstu naravno represije nad ljevicom u Americi 50-ih godina, on se potpuno ukida. Dakle, postoji ta povijest suradnje, povijest alijanse, dakle, boraca za prava ljudi koji sad svrštavamo pod pojam LGBT ovaj, osoba i sindikata i zadnji relevantni primjeri u smislu nekih suvremenih praksi govore o čak donekle avangardi, dakle u sindikalnim pokretima su se dešavale promjene prije nego što se dešavalo na razini legislative države, na primjer u Kanadi 80-ih godina, gdje je najjači kanadski sindikat koji regulira zapravo sektore komunikacije, metalskih radnika, rudarstva, dakle dosta široka konfederacija kanadska je još 80-ih godina zapravo uključila LGBT agendu kao dio svoje politike, uključila to kao bitno pitanje kad se govori o kolektivnim ugovorima, regulaciji prava i zaštite na radu LGBT ljudi. Tako da su u nekim primjerima to bila mjesta legislativne avangarde, u Americi se dešavalo nešto drugačije slučaj, tamo je naravno zbog manjka sindikalne organizacije su se stvari dešavale prije na ovoj razini prava, dakle, za osnivanje obitelji, za ovaj, registrirano partnerstvo, nego što se dešava po pitanju ovaj, radnih odnosa. I evo vam zadnje pitanje, prije nego što krenemo na raspravu, Jagoda, budi malo kraći. Kako ste, meni si dosta, idemo pričati zajedno. Kako bi zapravo sindikati mogli razraditi priču reproduktivnog rada i koje bi bile najreferentnije točke? A uopće, mi ćemo biti izloženi, meni se čini, jako velikom pritisku iz crkvenih krugova, u smislu izabrane pobačaja. Dakle, sad govorim o pravu žene da slobodno raspolaže i slobodno donosi odluke o vlastitom tijelu, o samoj sebi, što znači o vlastitom životu. Tu ćemo biti. To nas čeka, ta priča pred nama i tu očekujem da ćemo se na neki način naći zajedno i pružiti vrlo snažan otpor takvim namjerama. Drugo, ono što sam je rekla što je svojstveno kapitalizmu. Kapitalizam računa zapravo na besplatnu, dakle, on računa na reprodukciju radne snage, ali to treba osigurati na svojim leđima snositi obitelj, odnosno prvenstveno žena. Ja? I naprosto to je ta priča. Socijalna prava se režu, socijalna država se zapravo mic po mic svagdje, uključivo i Švedsku, da se ne bi zavaravali, dekonstruira. Prema tome, nemaš usluga za djecu, za vrtiće, nemaš komunalnih, ne znam, praonica, kuhinja, ne javnih kuhinja, nego restorana u kojima možeš pristojno pojesti za relativno pristojan, odnosno manji novac itd. Nemaš domova za zbrinjavanje starih i nemoćnih, premda smo mi sve stariji i stariji u Europi, govorim. Da. I sve je to praktično na ženinim leđima. Sve. Dakle, ostaje njen besplatan rad i kao čistačice, spremačice, hraniteljice, odgajateljice, skrbnice itd. Ja ću vas samo podsjetiti. Lepo tamo ono 91. koja druga, duhovna obnova Hrvata. To je tad bilo eksplicitno rečeno. Nakon ovih 20 godina koragu postalo je implicite, samo razumijevajuće. Prirodno mjesto žene je u kući, čuvarica kućnog ognjišta. Naravno, to se ne treba plaćati.
Mislim da nas tu čeka jako puno posla, a sad apropo međunarodnog sindikalnog pokreta. Nikad se nije smjelo dozvoliti. Nikad. I to sindikalni pokret nije smjelo dozvoliti. Barim u Evropi. Da se matne 8+8+8 i da prođe Europska direktiva o radnom vremenu. I da smo bili umreženi i da smo bili svi zajedno uz umjetnike koji znaju što to znači, uz ove nešto pismenije, uz ove nešto malo manje pismenije, to se nije smjelo desiti. Prema tome, i na međunarodnoj osnovi, sindikati se moraju povezivati sa točno zacrtanim ciljevima, točno znati što hoće i ići u masovne akcije. Masovan socijalni pokret. Meni je neprihvatljivo tjedni rad do 60 sati. Meni je to neprihvatljivo. To je ovo s čim sad ratujemo s našom vladom, jel? A do 56 je kao ok. Oprostite. Nove tehnologije zahtijevaju manje živog rada. Sindikati su trebali inzistirati na skraćenju radnog vremena, što neki sindikalisti konstantno i govore i imaju pravo. Jer to onda znači malo veće zapošljavanje. A ovo što mi sad imamo, ovi koji rade, nek rade duže, iscrpljujući posao, ali raste onda broj nezaposlenih ljudi i tu završavam priču oko međunarodne solidarnosti, umreženosti i tako dalje. Ali to je suodgovornost svih nas. Svi ljudi koji su ljudi, koji imaju neki osjećaj za socijalnu pravdu, bili članovi sindikata, ne bili članovi sindikata. Eto, onak, još nešto za to. Ja imam pitanje, skupujte. Nekako, čini mi se bitnim naglasiti da kad govorimo stvari o nekom totalnom pokretu, da bi sindikati morali donesti neki oblik dugoročne strateške odluke koja bi značila javno komuniciranje, prvenstveno javnih interesa. Zato sad to ipak ne radi. Znači oni dalje, javnost je pristupnika, oni, znači govorim generalno javnosti, da oni koji u stvari bave se nekakvim sektorskim interesima radnika i radnica, što je vrlo loše za bilo koje ovog širog, znači, umrežavanja. Tako da mislim da je to, naravno, tu ide i civilne udruge, odnosno NGO-i koji su cijeli koji 20 godina sa svim nekim projektnim aktivnostima u stvari se izrazito vezano uz odgovarajuće sektorsko djelovanje, tako da je to rad koji se u stvari mora bavati sa obje strane. I samo što bi još drugo rekla, kad govorimo o feminizmu, da bi napravila, znači, feminizmu, odnosno ženski sindikalni klub mogu funkcionirati u okviru sindikata, odnosno sindikalne ili ženske grupe, nekako mi je bitno mi je reći da taj feminizam koji bi trebalo donijeti neku novu agendu sindikatima, u stvari bi trebalo reformulirati u onom svom bitnom momentu, a to je da to više nije rodno definiran feminizam, nego feminizam koji će se definirati preko proizvoda odnosa. E sad, kako to iskomunicirati sindikatima koji stvari imaju problem sa idejom rodne prisutnosti, pa ne znam, u upravljačkim tijelima, što je temelj primjer za nekakav, ne znam, liberalni feminizam. Ja nemam u stvari neke konkretne alatke, ali nekako mi se čini da je to u stvari feminizam koji može pomoć, odnosno ta tipa agenda feminističko može pomoć znači sindikatima da se otvori prema nekim drugim, znači društvenim akterima koji bi imali nekakvu antikapitalističku poziciju. Sve mislim da se to zapravo svima. Samo mi smo mi, sve je proces. Ja mislim da se polako zbiva zapravo. I otvaranje i tako dalje. Što se tiče ove suradnje, to su upravo ženske sekcije. Daleko više surađivale sa nevladinim sektorom. Oko hrpe, oko reforme zdravstva kad smo imali, jel? Pedijatar i ginekolog su trebali sekundarna zdravstvena zaštita, trebali su ih maknuti iz primarne. To smo organizirali zajedno sa feminističkim organizacijama, ono slanje dopisnice, ne znam, 46.000 dopisnice smo poslali, tako. Dakle, mi zapravo imamo tradiciju zajedništva i zajedničkog
djelovanja i rada i zajedničke utvrđene cilje na vrlo konkretnim stvarima, upravo ženski dio, ženski pokret, sindikalni sa feminističkim organizacijama. Još neko? Mislim da to treba širiti. Smijem ja dodati nešto. I ovdje večeras, općenito u našem društvu, postoji jedna nekultura dijaloga, ako smijem prijeti. Znači, ne postoji dijalog. I ovdje je sad ponovo prisutna jedna vrsta monologa. Znači, nemamo nikog sa druge strane koji bi rekao zašto se sad to očekuje sa druge strane. Ja se sticajem okolnosti, zadnjih 8 godina nalazim na drugoj strani. Prije toga sam se 10 godina nalazio na poziciji radnika i gledao sam stvari sa te strane. Zadnjih 8 godina sam se htio i pokušao i opušao u poduzetničkim nekim vodama i nalazim se na drugoj strani. Stvari iz te perspektive, iz te prakse gledam potpuno drugačije. Ne radi se o tome. Kod nas nitko u Hrvatskoj, ni vladine institucije, ni sindikati, ni civilne udruge, ni crkva, niko ne njeguje kulturu rada. Kulturu rada. Ne postoji to. Vi se suočavate danas u društvu, ja sam poduzetnik, ja mogu dati primiti koga hoću, meni je problem danas naći kvalitetnu granu. Nije uopće sporno ga ni platiti, ni ostaviti. To granica koju vi nađete, vi njega čuvate, mi ovisimo o njemu. Mislim, ja ovisim o njemu, u trenutku govorim mi kao poslodavac, slučajno. Htio sam napraviti sustav koji će imati neke druge izazove. Ne izazove u smislu koji je do sada, ajmo zaraditi novca najviše što se može. Ajmo napraviti nekakav sustav koji će funkcionirati na principima socijalnog, u kojima ćemo paziti i vrednovati ljudske, prvenstveno humanitarne stvari, i mislim i vjerujem da to možemo. I sa te strane, ako imate partner unutar sustava u kojem radite i djelujete, prvenstveno u radnicima, djelatnicima, to je moguće. Nije uopće sporno, meni je ideja bio, ljudi, idemo raditi ne 60 sati, nego 30 sati. Idemo raditi po 6 sati, moji radnici, ne svi koji su mi prošli kroz firmu u ovih 8 godina, prošli ih je 20-ak, trenutno u prosjeku imamo 10-ak obitelji koji žive od toga 8 godina, svi, nema potrebe da mi rade 8 sati. Ja vam jamčim da oni u 6 sati maksimum efektivnog rada koji su odradili, to je, rekao sam previše. Znači, uopće mi ne treba, nek ide doma, ženi, djeci, kome god hoće, 6 sati odradi, idi doma. Ako ćeš ostati 8 sati, odradi 8, pa ćeš zaraditi sebi nešto. Ako ti je to ambicija, da zaradiš, podneseš nešto više doma, imaš mogućnost. Ne postoje granice da se može, mi smo u takvom sustavu gdje vi možete zaraditi koliko hoćete, nemate limita. Iz tog limita, s tog stajališta i radnicima je data mogućnost da oni ponesu doma koliko hoće, koliko zarade. Ali mi nismo državna ustanova. Mi ne možemo podijeliti nešto što nismo zaradili. Kod nas se plaće ne dijele, ne dobivaju, pardon, nego se dijele. Samo ono što smo zaradili možemo podijeliti. Mi smo država da nam neko da. I sa te strane morate uvažiti taj dio koji postoji. I vrlo često, ja ne kažem, postoje veliki sustavi koji jesu i kod njih postoji ta eksploatacija. Ali u većini manjih sustava vi nemate toliku eksploataciju koliko se danas govori. Poduzetnički mali ti sustavi koji su novi kod nas u Hrvatskoj, nema ih. Mi nemamo to iskustvo, nažalost, toliko dugo kao što neke druge zemlje, učimo se i pokušavamo tu na taj način. Tu nema eksploatacije toliko prisutne. Vjerujte mi da sa druge strane je puno teže. Ja bi danas imamo mogućnost imati 50 radnika, koji bi 50 radnika nosilo u kući nadprosječno hrvatske plaće. A meni problem naći 5 ili 10 radnika koji će biti kvalitetni, koji će poneti kući 10.000 kuna neto plaće. Problem je naći. A ne govorim da vam to nije, pokušali smo s te strane napraviti, poigrali smo se, dali smo ljudima i mogućnost. Ok, ljudi, niste u mogućnosti, ajmo probati. Evo vam 1000 eura svima plaća. Neto. Svi ćete dobiti 30 dana godišnje neplaćeno. 4 puta godišnje ćete dobiti po 1000 kuna božićnica, uskrsnica, godišnji dan. Je li to u redu? Je, super. Dobit ćete 100 eura svakom plaćamo život po osiguranje, jer pitanje je da će biti mirovina kad vam je mirovina. A koje su te radnika plaćate? To je
logistika, firma se bavi logistikom, organizacijom transporta roba. I sa te strane svi su rekli super, imate to, probajte to zadržati, ja vas pratim 3 mjeseca pa ćemo vidjeti. Ako to bude moguće, to će ostati, ako ne, ne budemo to zaradili, ne, idemo dobro. Sve odlično su perspektivno i opet ne funkcionira. I nemate radnike, ima to ljudi koji jesu. Ja ću svoje kontakte, ako želite, vi se možete javiti sutra, preksutra, ja mogu poslati 20-30 nezaposlenih radnika, pa da bete kvalitetnog radnika nije. Ne, nemam volje više za to. Vjerujte, nema. Mi damo oglas da primamo radnika, pravi mi se na jedan oglas, za jedno radno mjesto 150 ljudi, diplomiranih i tako dalje. Od tih 150 vi ih ne možete sve pozvati. Odaberete po životopisu, po ne znam čemu, da se sve čitate, odaberete 20 koje pozovete na razgovor. Tih 20 primite 1, 2 ili 3 i onda se prevarite. U svu tu selekciju što je prevarite se. Tako da tu stvari nisu jednostavne i govorim vam ispred, trenutno sad ispred, iz druge perspektive. Meni bi bilo drago, ja želim, meni je to izazov, me zanima me, zaradno. Ali mi je izazov da postavimo sustav koji će opstati i ostati i moći samo funkcionirati. I nemate, i onda se dogodi ovo što ste vi rekli, postoji tradicija zajedništva postoji kod nas. To je dobro. Mi smo se našli u situaciji kada je bilo, nas je bilo 12, trebali smo, nije bilo više posla. Smanjio se obim poslovanja i tako dalje, malo više možda i našom greškom i tako dalje, ali spis je bio takav. Trebali smo otpustiti 3-4 čovjeka. Rekli smo ljudi, hoćemo li otpustiti 3-4 čovjeka ili ćemo smanjiti plaće? A to ostanu svi, da niko ne ide na cestu. I svi su imali zajedništvo, rekli su nećemo otpustiti nikoga. Idemo zajedno, smanjit ćemo plaće. Ali se ponovno na to smanjenje plaća događa da, znači, odrađuje 12 ljudi posao koji bi mogli odraditi 8 i tih imate ljude koji nisu, nemaju kulturu rada i on ne želi. On ne želi raditi, on će se u svom tome, to je nama problem. Jedno obitelj spasio, možda ne imaš, to je jedno ljudi fiziomaštvo. Evo, da, ja sam htio komentirati na ovo, naime, mi sad živimo u društvu u kojem se gradi taj jedan kult nerada, ali kult nerada u smislu prezentacije toga da su ljudi lijeni. Jer uvjeravajući sve nas da su ljudi lijeni, to nas isto tako kondicionira da prihvaćamo neljudske uvjete rada, jer moramo dokazati da nismo lijeni. I to je nešto što se onda na nivou ispiranja mozga događa na svim razinama, po školama, po medijima. Još jedna stvar, isto tako, što se nije samo sad stvar dobrog gazde u nekakve manje firme ili nečega. Ima, može ih biti jako puno, ali sami uvjeti koji se i nameću manjim poduzetnicima i to u principu su već vrlo problematični i čine cijelu situaciju itekako prekarnom i zapravo ono maltene od svakoga traži da bude mitološko biće sa svojim sposobnostima. Evo, kad bi uvjeti bili normalni uopćenito za rad, onda ne bi trebalo širit more ili ne znam šta, pa da bi onda neko bio sposoban. Jel? A to je ono što se cijelo vrijeme prikazuje, ta slika na svim nivoima se ljude tjera da budu ne znam kako posebno snalažljivi jer su uvjeti nemogući. Hvala. Da, mislim, dodatno na tome, mislim, kultura rada, to je određeni socijaldemokratski ideologen koji je funkcionirao donekle u razdoblju kad se stvarno imali, dakle, socijalni konsenzus, a taj socijalni konsenzus sigurno nije izašao zato što su se poduzetnici koliko god humanitarni, ne znam, obdareni svi, mislim, ima ovakvih, ima onakvih, ne sumnjim u vašu moralu, šta već. Ali kako se zove, dakle, konkretno kapital je pritisnut sa druge strane i nametnuli su se takvi uvjeti u kojima se moglo, recimo, čak i potegnuti kao ideologen. To mjesto, ali ono što mene više zanima je, kako se zove, mislim, vi ste rekli da li ste im 30 dana da ono pokušaju, tako, dakle, mislim... Dobro, 100 dana, ali uglavnom, mislim, vi niste, to nije zadruga, dakle, to nije nekakva horizontalna ovlačivanja, dakle, vi ste na nekoj, ne znam, ili menadžerskoj ili vlasničkoj poziciji, dakle, po tom pitanju pravni uvjeti su, recimo, drugačiji, oni nemaju nužno pristup, sve ne znam koliko se konzultirate, ali nužno pristup što će ta firma raditi, kako će raditi, ostalo sve. Dobro, ali recimo da se možete govoriti, ali čisto mislim, ako bismo htjeli potegnuti malo više, recimo da prepoznamo da tu recimo postoji jedan materijalni sukob oko raspodjele viška vrijednosti,
ali da želimo napraviti nešto bolje kao za sve, onda moramo i pogledati ipak malo šire, da to stvarno nije pitanje kulture i mentaliteta, nego recimo pada profitabilnosti. Dakle, vi nemate sa svojim novcem danas u ništa uložiti suvislo, recimo, jer nema niti kupovne moći. Dakle, to su širi problemi koji onda stvarno, ako ih svodimo na ova mentalitetska pitanja, nigdje nećemo doći, a isto sam htio komentirati što ste vi rekli za ove, kako zove, autoške ove političare. Jako bih volio kad bismo mogli prestati pričati o svim tim stvarima, jer onda stvarno isto da koja ćemo onako se sad svi okupiti, onako i ono maknuti Milanoviću da se vozi biciklom. Ne, ne. Nisam u tom smislu, uopće nisam malo da ne spomenula, nego odnose, minimalna, da, okay, odnose nejednakosti, da. Ali čisto mislim, ono, kažem, dakle, stvar se treba zagraviti, mislim, dobro je da prepoznamo koji nas problemi tište, ali kako se zove, mislim, ono, svođenje to bilo na kulturu, mentaliteta, bilo to da se sada jedna stvar neka treba napraviti, zahvat treba biti čim mi se puno širi. Da, širi, mislim, to. To se razumije. Osim toga, vi uređujete pravila, vi određujete koja su pravila rada poželjna na vašem igralištu. Dakle, vi ste taj koji je odgovoran isto tako za kvalitetu obavljanja posla, a tu ta pravila ćete vi iskomunicirati sa svojim radnicima. Dakle, na vama je dio odgovornosti što niste pronašli ili uspjeli iskomunicirati rad koji ste željeli. Mi smo postavili pravila zajedno. Znači, ovo je malo, mi nismo neko veliko. Nas je sve jedno studenta, ovo što ste rekli. Radnici se desno i finišno, ja, doslovce se. Koliko zarađujemo, kako stojimo, dobro ne. Apsolutno sve je pokušavam i željeli da to da vi ostavite. Ali ne možete vi pravila. Možete doći u situaciju i ovdje ljude koji ne rade, koji se šlepaju na račun drugih. Nažalost, ih ima, to je stvar kućnog odgoja, ne samo kulture rada, nego i kućnog odgoja. On ne želi raditi, on je na račun drugih podijeliti u grupe, kad ih je 10, ne možete kontrolirati, uvijek se dvoje troškova. Podijelite u grupe na 5, opet se želi, podijelite u grupe po 2, opet će se taj koji ne radi iskorištavati u drugu. To je čudno. I što vi tu trebate? Napraviti rez. Kao poslodavac reći ti više nisi tu, ne možeš više mjesta tu. Kako? Ja nemam pravo njega niti otpustiti, jer zbog toga može firma bankrotirati, to će tužiti da smo mi njega zbog ovog ideja. A ne radi, evidentno ne radi. Svi vide da ne radi, nemaju problem. Tako da se tu dolazite u tu situaciju da vi, nažalost, ti si pravo zdravo, nije to, ne želim ja reći, hvala Bogu, ume veći postati oni koji su savjesni, odgovorni, koji imaju tu od njegovog uvjeđenu kulturu. Opođenje prema svemu pa i prema radu. Nažalost, gdje su tu, ne možete. Imam jedno drugo vrstvo pitanje. Mi smo radi razvijem vlade skupa nekoliko nas je u tamo sudjelovalo i kod svih diskusije 10.7.7. Kako se došlo je meni naša borba dala i ovo sindikat nam je dao nekoliko ljudi za zapravo reći o tome kako su se ljudi u situacijama kada su ostajali bez posla ili bili su na rubu toga da im se na neki način otmu mašine na kojima rade. Fizički branili svoje mašine i na neki način sačuvali svoje radne mjesta i to je neka vrsta početnice borbe. Međutim, šta nam se desilo? Mi smo imali dva dogovorena razgovora intervjua sa ženama i oba su nam otkazana. I sad, mislim, s jedne strane ja bih voljela da nam date nekoga ko bi govorio javno o svojoj borbi, a s druge strane sam ostala pod upitnikom jer svi muškarci su došli na intervjue, pri tome jedna gospođa nije došla na intervju, znači nije čak ni javila, nego se uplašila doći uopće na intervju koji je bio dogovoren, a druga nam je otkazala pravovremeno. Tako da sam malo ostala pod upitnikom zbog čega, šta se tu događa, zbog čega toliki strah sa jedne strane kod žena koje rade i koje se bore za svoje radna mjesta, a s druge strane jedna otvorenost i neka podjela te žene njihove. Žena teže doći do novog rada? Dobro, ali mislim, jedna od njih je firma već zatvorena, znači, a druga, mislim, evo ne znam, meni je to ostalo kao neka vrsta pitanja, neka vrsta savjeta, pa mi treba od vas da bi želeli to snimiti. Porično, uopće je isto, ovo je jako bitno. Ja znam isto kad smo razgovarali sa ženama vezano za, dakle, u slučaju napastovanja na nekom radnom mjestu, tako dalje, ono, od strane šefa, odnosno vlasnika neke manje firme. Sjećaš se Bojana, tražili su striktno da
interveniramo na način da niko, ni od njenih prijatelja, ni od njenih kolegica, a posebno ne ne sudu, ne sazna za to. Ovdje je tema sindikalna borba, znači ovdje nije tema osoba. Ne, ali mi ne znamo kakve su interakcije u toj obitelji. Možda je tamo dobila sugestiju, joj nema, hoćeš sad u javnost, nek te neko vidi, nek ovo, nek ono. Ljudima se vlada strahom, vrlo efikasno. Gurni ih u bijedu, kao što si ih gurnuo, najbolji način da ih discipliniraš u ovom smislu. Samo svijesti emancipacije i tako dalje. Ja pretpostavljam da su vrlo, to bi trebalo razgovarati sa ženama koji su zapravo uzroci bez kamere, bez ičeg pa vidjeti, ali su vjerojatno složeni ove razlozi onda prvo pristane, ne pa onda napravi korak unatrag. Znam iz osobnog iskustva, koliko puta se molite, ali da to bude diskretno, da niko ne zna. Intervencija nekakva ovakva ili onakva. Pa da, ja samo kratko, dakle, to pokazuje koliko smo mi još uvijek naglašeno u patrijarhalnom društvu. Dakle, taj pritisak je tolik da je samim time i strah za... To je samo razumijem, da. Da, da. To je put i strah koji... Logično je da će više... Njoj je logičan, a možda je bezrazložen. Možda da malo pomoći? Da, evo. Ja, mislim da je to predmet možda bio i uvijek dobro predmet nekog socijalnog prerivanja. Dakle, primjer stanice koje sam radi jedno dvije žene koje su prošle štrajkove. Jedan je trajao 3 mjeseca za odreće tvornice Dukana, drugi je trajao tjedan dana za odreće napred u stečaju. Znači, zauzele su tvornicu, vodile su žene akciju. Nakon 10 godina, kad je sve mirno, kad u stvari apsolutno se ništa ne bi dogodilo. Ali ja znam konkretno, dakle, u slučaju Napreda radi se stvarno o utjecaju supruga koji nije imao vremena zaustaviti sindikalnu akciju jer je došla spontano u jednom danu i žena je ostala u tvornici tjedan dana i nije muž stigao. Dakle, sve se to dogodilo prebrzo. A sada, kad je prošao odmah, sad bi je plašio da ne znam, to jest, dakle, imali su doma razgovore pa je rekao, gle, nemoj sada, možda će te netko tužiti, ne znam šta, imali su vremena za razgovor i ona je u strahu, ne od toga da će netko tužiti, nego šta će reći muž, ona je odustala. Druga žena, ja ću vam reći vrlo jednostavno, radi se o slučaju gdje žena je na nezakonit način stekla invalidsku mirovinu. I boji se izlaziti u javnost, nakon akcije koju je provela, platila je za mirovinu i sad se boji. Ako ona izađe u javnost, da će se stvar vidjeti da se stvari otvaraju, pa se boji. Dakle, znam konkretno se cao, znači taj nema veze sa mužem i sa polom, nego se radi o pragmatičnom razlogu da, da smatra da je kompromitirana i je. Ja bih se malo osvrnuo samo na još ove par rasprava o kulturi rada i nerada. U trenutku kad smo u zadnjih par godina izgubili par 100 000 radnih mjesta, mislim da je bespredmetno uopće o tome govoriti, ali ja ću vam reći iz prakse, dakle, svakoga dana pregovaramo s poslodavcima gdje uopće, dakle, gdje ljudi rade po strojevi, nemaju vremena razmišljati o kulturi rada i nerada, imaju 40-satno radno vrijeme formalno, u praksi 50 i više satno radno vrijeme i moraju raditi. Dakle, ne, to su, znači, još uvijek u nekakvim industrijama, a ne može šivačica za strojem ne odraditi broj komada, da pače, u tekstilu još uvijek su naše žene uvjetovane komadima, dakle, ne radim vremena, iako to nije zakon. I borimo se, dakle, ja se upravo borim za tu kulturu nerada. Da, ako odradi 8 sati žena, za strojem mora imati minimalac. Mora imati to što je tekstna industrija totalno u banani, što su cijene pale, što se rade poslovi koji nisu za Hrvatsku, ja. Znači koji su podcijenjeni za naše tržište. A to nije problem tih žena i ne bi smio biti, to je problem društva koji netko mora rješavati, ali radi se o kulturi rada i nerada, vjerujte mi, i u drvnoj industriji žene nemaju vremena, bacaju one klade na strojeve, nemaju vremena se mahnuti od strojeći i kupiti cijepanica po glavi. Dakle, definitivno,
definitivno u jednom realnom svijetu o tome se ne priča. O kulturi rada i nerada radi se u ovim možda malo sofisticiranijim industrijama kao što je recimo ova vaša tvrtka, ali ja ću još korak dalje od koja. Dajte mi podatke, ne morate mi, ja ću vam napraviti izbor. Ima vrlo kvalitetnih ljudi koji su bez posla i traže i definitivno mogu već proći filter i mogu do vas doći ljudi koji definitivno su iznad prosječne kvalitete radne, ima ih koliko hoćete. Dakle, ja sam već počeo skupljati biografije, nažalost. Nažalost, počeo se time baviti da skupljam biografije i ako netko traži, znači da se bavimo i tom burzom, da se neke ljude šalje dalje. I sad ću samo još se malo vratiti na temu ove cijele rasprave. Dakle, sa Jagodom se slažem u jednom stvari, ona zna da smo mi ideološki možda u nekim stvarima različiti. Dakle, antikapitalisti smo apsolutno oboje. Ja ću reći da malo drugčije gledam na utjecaj kapitalizma na obitelji, na pojedinca. Ja baš mislim obrnuto, ja mislim da kapitalizam ne gura žene natrag u obitelj, nego da kapitalizam uništava obitelj. Dakle, kapitalizam ne dozvoljava ljudima da grade obitelj jer moraju i žene i muškarci koliko god je moguće trčati. E sad je samo problem koliko formalno, koliko neformalno. Žene više neformalno, a muški više formalno, iako smo došli u fazu kada se ruši, znači granice se gube. Tipičan primjer djelatnosti koja se zadnje vrijeme ruši upravo prekarni način zapošljavanja je zaštitarstvo. Dakle, to je pretežno, gotovo isključivo muška djelatnost. Srušeni su na minimalce unazad zadnjih 10 godina upravo time što su izbačeni iz tvrtki, bačeni su u te outsourcinge i na razno razne druge načine zapošljavanja. Ljudi padaju, dakle oni koji još nisu, ali idu strmoglavim padom. Znači, cijena rada koja je bila duplo veća prije nekih 10 godina, danas je već, ako ima dosjeh 3000 neto, puno je sa prekovremenima, noćnim radovima i tako dalje. Dakle, to je tendencija je dakle koju definitivno moramo zaustaviti i ja se slažem potpuno s Jagodom, da mi apsolutno nemamo za sada razvijen sustav međunarodne solidarnosti u sindikatu. Dakle, to su, postoje primjeri. Apsolutno postoje primjeri, ali sustavno ne postoji ništa. Sustavno postoji europsko, to nekako gotovo socijalno vijeće, kako god ga zvali, gdje mi smo počeli hodati, ja mislim da niko ne zna zašto se tamo ide, što se tamo radi. Dakle, nastavlja se funkcije, ono što imamo u Hrvatskoj, na europskoj razini, ne vidim da je neka razlika i mislim da je vrijeme da se na europskoj razini počne razmišljati o novom sindikalizmu. Dakle, jasno je da mi u Hrvatskoj nećemo riješiti svjetsku krizu, pa niti Hrvatsku ne možemo riješiti, a kamo li šire. Možemo biti sudionici, možemo davati svoj doprinos. A na europskoj razini se nadam, dakle, rasprave postoje, vode se, otvara se to pitanje, ima sve više europskih sindikalaca, pa iz tog VRD-a, dakle, na nekoliko zadnjih skupova progresivnih sindikata, ja sam sretao predstavnike VRD-a apsolutno, nažalost drugih etabliranih europskih sindikata jako malo. VRD i danski, no, znam kako se zvali prije onaj SIF, kako se sad to zapravio. Kako sjedimo se Grčima? Dakle, da, to su te dvije središnjice ozbiljne, Danska i Njemačka, koje sudjeluju i koje su počele raditi. I naravno oni koji su izvan Europske unije, Norvežani, tradicionalno. Dakle, počinje se govoriti, počinje se otvarati tema tri osmice. Mislim, nažalost, mi to otvaramo, ali moramo na tome raditi i da sad ne ponavljam što je rečeno, apsolutno ženske grupe kao i neke druge su vrlo korisne da daju doprinos jer jesu progresivne. Sindikalne više uvijek štile i vjerojatno će biti. A ja ponavljam, ove žene koje se boje sada u akciji su uvijek najbolje i mislim da moramo te teme otvarati i neće biti ozbiljne suradnje sa udrugama ako sindikati svoju hijerarhiju malo ne preslože i ako se malo ne prilagodimo toj suradnji. I završit ću s time samo da se shvati razlog, dakle, zašto do ozbiljnije suradnje do sada nije došlo.
ne može doći, jer za sada smo apsolutno dva nekompatibilna tijela. Čisto po projektu, dakle, sindikati grade svoju djelatnost na redovnim prihodima, na članarinama koje im stižu redovno, i tu su se formirale neke strukture koje su naučene na isto redovne prihode i nisu prekarni radnici. U udrugama sve se bazira na projektima, na volontarizmu, kojeg smo, nažalost, u sindikatu dosta zanemarili unazad 20 godina. Naravno da ga ima i bit će ga sve više, ali znači, mi se moramo približiti jedni drugima, odnosno sindikati će tu morati napraviti neke promjene i u razmišljanju. Evo samo. Ja kao predstavnik sindikata smatram da je više strukturno umrežavanje nužnost, da će se to jako brzo dogoditi. Ne samo da nismo kompatibilni, mi smo različiti, ali komunikacijom treba uvažavati te različitosti i iskoristiti prednosti jedne i druge strane. Trebamo učiti jedne od drugih jer imamo različitu perspektivu stvarnosti i različitu perspektivu problema u društvu. Trebamo učiti jedni od drugih i pokušati kroz tu suradnju i, dakle, strateško umrežavanje kroz formalne mreže rješavati probleme radništva i društva u širini. U kontekstu trenutnog rješavanja u Europi i tumačenja različitih europskih izbora, ono što je Mario rekao za europski sindikat, mislim da je nužno da se, dakle, ono što se dešava trenutno u okvirima nacionalnih granica u Europi, po meni nije radikalizacija mjesta, nego normalizacija situacije, a na nama je, pa i uključujući lijeve sindikate europske, da tu situaciju ponovno politiziraju i radikaliziraju. I tu negdje vidim ulogu širu u tim geografskim okvirima i nekog ujedinjavanja. Evo, ako nema još pitanja ili sugestija, ja mislim da smo iscrpili gotovo sve teme koje smo željeli pokriti. Samo bi dodao na kraju, vidjeti mog kolege, prijatelje poduzetnika koji ima kod mene 90% zaposlenih muškarci, kod njega su 90% žene, govorio bi i dalje povjerava da prema kod ministra struktura sa žene puno bolje radnici na muškarci, tako da imamo prilog k tome možda i malo se uvijek. Hvala. Eto, hvala vam svima što ste došli.